teško je vjerovati možda, ali još uvijek, dakle 25 godina poslije, iako smo mi razvili neke druge programe, naš rad još uvijek je fokusiran na liječenje ratnih trauma, pogotovo kod žena, iako smo u nekih 7-8 godina počeli raditi sa žrtvama logorašima, dakle sa muškarcima, pošto ima i muškaraca koji su doživjeli isto tako silovanja u ratu.